Evo kako da od obične banane iz marketa bukvalno dobijete ovakvo drvo ili palmu banane. Sve što će vam biti potrebno jesu tri sastojka, znači jedan crni luk, jedna banana i cimet mleven. Naravno svi poslovi kod mene se obavljaju na krevetu kako drugačije. Uglavnom vidjeli ste i sečete crni luk kao ja, zatim bananu isto ovako. Pa zatim stavite malo cimeta, ne previše kao ja i cimet rasporedite po cijelom crnom luku, onda sastavite bananu i crni luk kao na snimku i nađete neku saksiju i sve to posadite. Saksiju držite na toplom i osunčanom mestu, zalivate jednom dnevno i za otprilike 3 nedelje do mjesec dana će vam izaći biljka iz ovoga. Generalno banana prebrzo raste, može da poraste do 7 metara napolju, ali verujte mi da će vam u kući za pola godine udariti u plafon. Uglavnom pokušajte i vi verujte mi da će vam uspjeti i obavezno klikni plusići zaprati me za još korisnih savjeta.